dan i dobrodošli u još jedan video. Idemo napraviti meditaciju zavodnom. Idemo napraviti meditaciju laganom, idemo napraviti prvi korak u meditaciju. Prije nego što krenemo, zamolit ću vas sljedeće. Molim vas, otvorite prozore širom, koliko god možete, sve prozore otvorite širom. Pričekat ću malo. Ok, super, nadam se da jeste. Ako niste, vratite malo video pa onda krenemo zajedno. Kad ste otvorili prozore, prvo me poslušajte kratko, a onda ćemo krenuti zajedno meditirati. Idemo definirati kako ćemo meditirati. Krenut ćemo od položaja. Puno puta ste čuli da se meditacija radi u lotus položaju, sjedeći, uspravna kralježnica bez naslona. To je ok, to je položaj za meditaciju, no nije potrebno to. Pogotovo kada krenemo meditirati, ako niste nikada, najbitnije zapravo je da vam je udobno i da vam je ugodno. Neko ne može napraviti lotus sa nogama, neko ne može ugodno sjediti prekriženih nogu, tako da napravite si bilo koji položaj koji vam je ugodan. Možete ležati, možete sjediti, možete bilo šta, samo imajte na umu da vam ipak kralježnica nekako bude uspravna. Može naslon, ne može naslon, ne treba naslon, ili lezite na pod, na leđa. Nemojte leći na trbuh. To je jedino što vas evo molim. Tako da, znači definirali smo položaj mora biti ugodan. Koliko dugo meditirati? Za početak, koliko vam je ugodno? Kad vam postane naporno, prestanite meditirati. Probajte guštati, probajte naći neki gušt u tome, jer vam čini dobro, meditacija je izuzetno, izuzetno dobra, pričat ćemo kasnije što ona sve radi. Jako puno ljudi ju prakticira i kada krenete, nemojte gledati 5 minuta, 10 minuta, 20 minuta, što je neka optimalna brojka 20 minuta koliko treba čovjek meditirati. Ne, kada krenemo raditi, koliko je ugodno, ok? Super, dogovorili smo se. Dalje, glava. Što će se desiti u meditaciji? Kada krenete raditi, pogotovo je to izuzetno često i jako, kasnije sve manje, uvijek ćemo dati neki fokus u meditaciji, a vidjet ćete kada usmjerite pažnju na to nešto, da će dolaziti misli jedne, druge, treće, četvrte, pete, tisuće njih kojima nije mjesto u meditaciji. Nemojte biti ljuti, nemojte biti frustrirani, nemojte biti nervozni, nego lijepo kako misao dođe koji nije tu mjesto, bilo koja, samo kažete, aha, ok, tu si, dobro, ajde sad se lijepo makni i idem usmjeriti pažnju ponovno na ono što želim. I kada dođe druga misao, isto tako. Doći će ih jako puno, vjerujte mi, pogotovo na početku. Bitno je samo da vježbate usmjeravanje pažnje na ono što želite, na ono što trenutno radite, i nemojte se ljutiti, molim vas još jednom, ne ljutite se, bit će puno i bit će često, no kako ćete meditirati duže, tako ćete imati bolji fokus na to što radite i tih misli će biti puno manje. Ok? Nemojte se ljutiti, guštajte. I zadnje u meditaciji što je bitno reći je to da ako ste igdje čitali, a vjerujem da jeste, onu izjavu nemojte misliti ni na šta dok meditirate. Cilj je da je taj, da je taj period dok ne mislite ni na šta što duži sve to skupa, ja mogu skoro pa garantirati, iako neću, da je to fizički, odnosno psihički nemoguće. Nemoguće je misliti ni na šta. Moguće je misliti na jednu stvar, nemoguće je misliti u isto vrijeme, u istom trenutku na dvije ili više stvari. Tako da,
nemojte pokušavati ne misliti ni na šta, nego pokušavajte misliti i usmjerite pažnju na jednu stvar. Ok? Smo se dogovorili? Dogovorili smo se. I zadnje, probajte biti mirni, opušteni. Cilj meditacije je da opustimo tijelo i um, odnosno da to bolje kažem prvo um, a onda tijelo. Opet, kako ćete krenuti meditirati, vidjet ćete da će vas nešto svrbiti, da će vam se ruke micati, to je znak malog stresa. I ok, pomaknite se, nemojte se forsirati, tjerati da se ne mičete, ali probajte vježbati i učiti tijelo da se opusti. Ako vas nešto zasvrbi, vjerujte mi, to će proći. Ako je jako, ne, ok. Ali vidjet ćete, što ćete duže meditirati, to ćete imati manju potrebu za ikakvim pomicanjem tijela. Vrlo kratko, vrlo jasno, idemo učiti meditirati. Prvi korak, meditacija. Prozori su otvoreni i sada ću vas pričekati da zauzmete položaj koji je vama najugodniji. Lezite na leđa, nemojte leći na trbuh, sjednite u bilo koji položaj, namjestite se kako vam je ugodno, umirite se prvo, vidite da li vam taj položaj paše, ako ne, mijenjajte ga, nađite one koje vam paše. Kada ste se namjestili, polako zaklopite oči. Zaklopili ste oči, sjedite mirno i naravno dišete. E sada, ono što želim je da usmjerite pažnju na svaki zvuk koji čujete izvana. Zato smo otvorili prozore. I to tako da kako čujete nešto, usmjerite pažnju na to, pokušajte identificirati što je to i kada on prođe taj zvuk, ili ako ne uspijete identificirati, krenite na sljedeći. Pa probajte identificirati šta je to. Je li to ptičica, je li auto prošao, da li je netko bacio smeće, jel netko priča, jel neko fučnuo, da li čujete vjetar, kišu, bilo šta. Znači, usmjerite pažnju na zvukove, čujte ih, identificirajte ih i kako prođu, odmah usmjeravajte pažnju na sljedeći. Mirni ste, oči su zaklopljene, dišete mirno i krenite polako mislima skakutati po vanjskim zvukovima.
nemojte više usmjeravati pažnju na vanjske zvukove, usmjerite pažnju na sebe, na svoje tijelo, na disanje. Polako napravite sljedeći udisaj malo dublji, malo jači. I uz najsporiji izdisaj polagano otvorite oči. Nemojte se još micati iz položaja. Počnite lagano pomicati prste, malo tijelo, ali ostanite sjediti ili ako ležite, ležati neko vrijeme. I uživajte u tom osjećaju kojeg trenutno imate nakon meditacije. Probajte ga zapamtiti i pokušajte neka vam on traje što duže nakon meditacije. I ako vam usfali, opet krenite meditirati kako bi ga vratili i kako bi taj osjećaj bio što češći tijekom dana. To bi bilo to za uvod. Sljedeći korak meditacije biti će, odnosno video, kako ćemo učiti meditirati nakon nekog vremena. Zašto? Zato što ne želim da odmah idemo dalje. Želim da to vježbate, da radite, da meditirate, da vam to skakanje sa zvuka na zvuk bude ugodno, da vidite da kroz 5 minuta, 10 minuta meditacije, koliko god meditirate, da vam sve manje i manje dolaze misli, a sve više je pažnja usmjerena na to. Što manje mislimo na stresne stvari, brige i probleme, što više mislimo na nešto pozitivno, lijepo ili u ovom trenu neutralno, ajmo to tako reći, to se više mozak odmara tijekom dana i nakon meditacije postanemo bolji, veseliji, produktivniji i dan nam postane generalno bolji. Tako da, ovo će ostati, ova meditacija, neko vrijeme. Radite ju i mi se vidimo uskoro sa idućim korakom kako dalje meditirati, kako dublje meditirati i kako što prije postići ovaj osjećaj i održavati ga neko vrijeme. Hvala puno na pažnji i na meditaciji. Do idućeg puta, do idućeg pozdrava. Do idućeg puta, Dario Mišković iz Medical Yoga Centra. Bok!